izlazite van i tek počinjemo prodaju. Mi i možemo malo pažnje. Ja nisam rekao svoje ime, mene svi ovdje znaju. Ovako, mi nismo još završili program. Tek počinjemo ono što se kaže. Večeras, to je danas, imamo dva specijalna gosta ovdje i oni ćemo se obratiti sa jednim kratkim govorom. Ja bih sada pozvao gospodina, to je doktora, Milana Radunovića, sveštenik Crnogorske pravoslavne crkve i lider Crnogorske asocijacije u Kanadi. Da vam se obrati. Hvala. Draga braće i sestre, dragi predsjedniče, draga direktorice Bosanske škole, ja sam srećen što danas predstavljam našu Crnogorsku crkvu ovdje u Vancouveru, Crnogorsku zajednicu, i to je veliki dan za mene. Mi od vas imamo što da naučimo, pogotovo me je oduševila direktorica škole bosanskog jezika, jer mi namjeravamo da otvorimo školu crnogorskog jezika. I ja sam obećao premijeru naše Britanske Kolumbije, Davidu Ibiju, rekaš mu yes, we will succeed. To znači da je to kanadska škola, to je crnogorska, to je bosanska, bilo koja škola, to je kanadska škola, Kanada je naša majka, ona nas je sve prihvatila, prigrbila, volimo Kanadu, ali ne odričemo se našeg identiteta. Bosanski narod je mnogo stradao i raduje me što je čitav svijet prihvatio da je bosanski narod doživio genocid u Srebrenici, to čitav svijet priznaje, i to sam ja istakao prije 4 godine, da je to novi Jasenovac 21. stoljeća, da je to novi genocid i da se svaki čovjek, da li on vjerovao u Boga ili ne, mora toga slušati i stiđeti, jer je to najveći holokaust koji je mogao da bude u civilizovanoj, modernoj Evropi koja je navodno napredna i vjerujemo da jeste. Drage braće i sestre, završit ću riječima da je vaš uspjeh i moj lični uspjeh, da je vaša radost i moja lična radost, i u ime svih naših članova naše crkvene zajednice, naše crnogorske nacionalne zajednice ovdje, Crnogorske biblioteke i Crnogorskog muzeja, srdečno vas pozdravljam, živjeli, i neka vas sve Bog blagoslovi. Hvala Milanu Radunoviću, doktoru, na ovako lijepim riječima. Naš gost večeras jeste, to je u stvari moj učenik kulturno-umjetničkog društva Zlatni Viljani. Nekada davno Emir Krupić je igrao za naš KUD. Danas Emir igra u našoj domovini, igra košarku za košarkaški klub Bosna. A prije nego što će otići u Bosnu, Emir je 3 godine zaredom bio MVP i osvajač prvog mjesta svake godine u juniorima u Britanskoj Kolumbiji. Zatim postao je reprezentativac Bosne i Hercegovine U16, da bi svoju karijeru nastavio igrajući za košarkaški klub Bosna, gdje je osvojio prvo mjesto ove godine i plasman u prvu diviziju naše lige. Pozivam Emira Krupića. Dobar dan, dobar dan. Samo hoću da zahvalim svima da se došao danas na ovaj fin narod, i volim da vidimo, da vidim naše narod skupa, i
tradition is a very